Ja sam Ivica Vidović, igram na poziciji veznog igrača i u juniorima sam Dinamo. Moje iskustvo igranja pred talijanskih momčadi je na turniru u Moskvi, Sparta Cup. Pobjedili smo Atalantu 1-0. Utakmicu utorak vidim kao jednu čvrstu i nadam se pobjedi Dinamo. Predviđam rezultat 2-1. Ja sam Dalibor Poldrugač i trener sam u školi nogometa Dinamo. Ja mislim da su lavovi rekli ono što će se i desiti. Znači da je ovaj najmlađi lav koji nema iskustva odnio prvo Atalantu, a odnio ih je vjerojatno iz Europe, a mi smo ostali ko što je lav i lavica starosjedioci našeg zoološkog vrta ko što su i pokazali. Sa trenerske pozicije mislim da smo pokazali u prvoj utakmici da smo taktički nadigrali i uvjeren sam da će trener Bjelica isto napraviti u Atalanti. To će biti neko vjerojatno naše iznenađenje za Atalantu i ja se nadam, koji svaki navijač Dinama, u pozitivan rezultat, a to znači i ostanak, odnosno proljeće u Europi. Najbitnije u prvom redu jedno iskustvo koje mi imamo više od Atalante u igranju u europskim utakmicama. A dalje ono što slijedi je kvaliteta samih igrača, a smatram da smo mi trenutno na nivou što i pokazuju naši igrači, znači naši glavni igrači igraju bitne uloge ne samo u reprezentaciji nego naravno u našem klubu. I mislim da ta kvaliteta igračka mislim da će donijeti jedan pozitivan rezultat.